vašeg jednog natjecatelja, sve ostale koji su zaprimili organizaciju natjecanja. Također je iz ovog podneblja, on je do sada ostvario dva puta po treće mjesto. Zaista izuzetnu pažnju poklanja ovim disciplinama i ovoj djelatnosti općenito. Davni smo godina, evo neki su spomenuti od strane predsjednika, sudjelovali u kupnji ovih natjecateljskih plugova, što je bio zapravo preduvjet da se jedna razina više zapravo stvori u tom dijelu i da naši natjecatelji zaista mogu se pripremati i trenirati. Siguran sam da je to jedan od razloga ovih izuzetnih rezultata koje su orači iz ove županije postigli na našim natjecanjima u Hrvatskoj, a evo čuli smo da su dostojno nas predstavili i na svjetskim natjecanjima. Ništa nije slučajno, pa siguran sam da evo i taj jedan da budu zadovoljni danas, onima koji budu najbolji unaprijed naravno čestitam i proglašavam ovo 19. po redu natjecanje otvoreno. Hvala lijepo. Dinero.